Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite Stisak, emisiju koju donosimo pregled tjednih događanja u kulturi. Idućih 20 minuta za vas smo pripremili zanimljive priče s nekih od najvažnijih kulturnih događanja u Dalmaciji te obradili neke od najzanimljivijih tema s dalmatinske kulturne scene. Ujedno najavljujemo događaje koji nam tek slijede. Ostanite u Stisak na mreži TV Split. Dugotrajnim gromoglasnim pljeskom splitska je publika ispratila premijeru Molijerovog Umišljenog bolesnika. Redatelj predstave Dario Harjaček, dramaturginja Vedrana Klepica, naslovnu ulogu Hipohondra Argana tumači Marijan Neašmić-Banić. Posljednje djelo velikog francuskog komediografa Jean-Baptista Molijera, Umišljeni bolesnik, premijerno je izvedeno u splitskom HNK. Iako je publika ispratila glumce višeminutnim pljeskom, mišljenja su bila podijeljena. Meni osobno se jako svidjela ova predstava, dosta je bila razigrana, vedra, puna svojih duhovitosti i posebnosti koje nas uvijek uče. Evo i ova predstava daje život malo ozbiljniji nego kako na prvi trenutak izgleda. Eto, bilo je dobro, bilo je lijepo. Prosječno, nije me baš oduševilo. Što vas je nije izvedilo? Nije bilo poruke. Nisam shvatila poruku, nisam iz predstave vidjela ništa. Po mojem mišljenju, dosadno, loše prikazano, bez sadržaja, glumatanje, galama, puno vike, ni za što, eto to. Tako da sam razočaran. Svidila mi se predstava, da pače, izvrsna gluma i dobro postavljena, tako da mi je zbilja prošlo brzo ovo, ovo dva sata. Premijernom izvedbom bio je zadovoljan redatelj Dario Harjaček. Predivno, predivno. Evo, u 6 tjedana napravili smo, ja mislim, veliki posao i veliku predstavu. Bilo je zaista sjajno surađivati sa splitskim ansamblom, sa predivnom mladom energijom novih splitskih zvijezda glumačkih koje još za sljedećih ima 30-40 godina će predstavljati vrh hrvatskog teatra. I mislim da, evo, našli smo se, nekako smo lijepo radili i mislim da smo otvorili neka pitanja o kojima ljudi mogu razmišljati i mislim da je sve skupa, evo, prošlo jako dobro. Priča je to o čovjeku koji čitav svoj život, ali i živote bližnjih podređuje svojim umišljenim bolestima, u koje su ga uspješno uvjerili liječnici. Ne samo da za liječenje troši veliko bogatstvo, nego bez grižnje savjesti maltretira i ucjenjuje cijelu obitelj i spreman je vlastitu kćer prisiliti na brak kojeg ona ne želi, samo da bi u obitelji imao liječnike koji će zadovoljavati njegovu opsesiju liječenja. Tu smo se zapravo negdje našli na temi obiteljskih odnosa i obiteljskih zlostavljača i negdje smo htjeli reći da ljudi moraju za sebe naći prostor gdje će reći ne bilo koje vrsti zlostavljanja. Sve se to događa kroz neku vrstu humora, ali zapravo taj humor postane jedan dosta ovako ledeni, hladni humor kada se stvari razviju u priči kako se razviju. Iako se u Molijerovom Umišljenom bolesniku doktori predstavljaju kao prevaranti, Harjaček je naglasio kako su se željeli odmaknuti od toga da se medicina prikaže na takav način. Mislim da je potpuno neodgovorno danas govoriti o medicini kao šarlatanstvu. U tom smislu zapravo više smo se koncentrirali na hipohondriju kao jedan oblik narcizma, kao jedan oblik mentalnog poremećaja koji zapravo jako utječe na sve ljude koji okružuju hipohondra i na koji način zapravo svi skupa pate kada se ljudi zapravo nađu u nekoj nezdravoj situaciji. U ulozi umišljenog bolesnika Argana našao se Marijan Neašmić-Banić. Slušajte, čeri moja, Anželi, ili ćete se udati za Toma i Aborisa, ili idete u samostan. Ja neću zatvoriti svoju kćer u samostan ako mene bude bolje.
Nećete kažem, mama. A ko će mu tome spriječiti? Vi sami. Ja? Da. Nećete imati srca to učiniti. Vi ste po prirodi dobri. Nisam ja nimalo dobar. Ja mogu biti samo kad hoću! Pa evo, ja mislim da je publika dobro prihvatila predstavu, mislim da nekako i da ta neka poruka koju smo mi pokušali prenijeti došla do njih, tako da mislim da možemo biti zadovoljni. Ulozi Jarganove kćeri koja odbija poslušati oca i pristati na dogovoren brak, našla se glumica Zorana Kačića-Tipović. Zar ne vidiš Tircis na licu svijetu? Najbolji osjećaj nakon premijere, pogotovo kad imate dobru predstavu i kad radite sa dobrim redateljem i kad imate kolege koji su divni. Eto. Kako bi okarakterizirali svoju ulogu i je li ona i dan danas aktualna? Pa gledajte, ovdje govorimo o razdoblju kada su djevojke prisiljavali na brak na koji one nisu htjeli pristati. Pa sad, u Hrvatskoj mislim da toga baš više i nema, ja se nadam, iskreno. A svugdje u svijetu, Bože moj, različite kulture, ako toga ima, onda ja želim da se to promijeni. Ajde, baš da vas vidim, gaduno. Psujte, ako vam je drago, što to mene u stvari briga. U Splitskom Hrvatskom narodnom kazalištu upriličena je komemoracija za tragično preminulog glumca Josipa Zovka. Jozo, nemoj ubijati ljude, grije! Tebi je sve grije! Grije, smrtni grije, pusti čovjeka, ako te uvridi, ja neće mu se to više ponoviti sigurno. E, ponavlja se, moje drosipane, ponavlja! Svako malo mi dolazu. Ovo je već drugi put u 30 godina da vraća na plaću. Pa ne mogu ja to više, trpite me, ako vidiš! Jozo, posti se. Posti čovjeka, kršćanski je prašni. Ajde. Odlazak Zovka nenadoknadiv je gubitak za splitski HNK, ali i hrvatsku kulturno-umjetničku scenu. Josip Zovko bio je naš drag kolega i prijatelj, potpuno osobit glumac koji je imao jedinstvenu sposobnost oživljavanja na pozornici i pred kamerama naročite plemenite osobenjake. I to stoga što je, pretpostavljam, bio jedna plemenita duša, vječno zapitana nad svim što se događa u njemu i oko njega. Naravno da je gubitak velik, žao nam je i neizmjerno smo tužni zbog okolnosti i zbog gubitka po kojima ćemo pamtiti ovaj događaj i moramo ga zadržati u sjećanju kao osobu koja nas je uvijek tjerala biti boljima, plemenitijima, poštenijima i prema sebi i prema drugima. Takvih glumaca je malo na ovom svijetu i sve ih je manje. Njegova dječačka začuđenost, pjesnička priroda i vječno traganje za istinom čini ga nenadoknadivim kolegom u našim sjećanjima i srcima. Svojim radom i pojavom ovaj glumac je postigao da u sjećanjima publike i prijatelja postane besmrtan. Jedna od najljepših uloga koju je ovdje ostvario, za koju je dobio i značajne nagrade u Hrvatskoj, pa i šire od toga, je uloga u predstavi Bijelo, koju je igrao s pokojnim Ilijom Zovkom i ta ga je uloga jednog
finog, plemenitog, mladog soboslikara obilježila za cijeli život i nadalje je uvijek trun tog mladog soboslikara nosio u sebi i u svim ulogama koje je kasnije tumačio, bilo da su u pitanju bila ozbiljne dramske uloge ili komične. Teško je nabrojiti sve ono po čemu ćemo ga pamtiti s ove naše pozornice, no pamtit ćemo sve ono najbolje i najljepše što je dao od sebe. Josip Zovko je rođen 1970. godine. Diplomirao je na Akademiji dramske umjetnosti u Zagrebu, a član ansambla drame Hrvatskog narodnog kazališta Split postao je 1995. godine. Do sad vam nisam ništa govorio, ali već duže vrijeme mislim kako bi trebao otići doli u grad i naći sebi žene. Iće. Krešimire, promisli još jedan put. U nastavku emisije odlazimo do Kaštele, osnovne škole Bijači, gdje se u sklopu 28. čakavskih večeri održala zanimljiva radionica na temu More naše plavo, ča nam život daješ. Ciljem očuvanja kaštelanskog govora najmlađi su stihove i simbolično vezivanje čvorova usvojili neke nove čakavske riječi. Ciljem očuvanja nematerijalne baštine kaštelanskog područja, poglavito kaštelanskog govora, održana je još jedna čakavska radionica na temu More naše plavo, ča nam život daješ. Kroz stihove i vezivanje čvorova Čakavicu se željelo približiti djeci i otrgnuti od zaborava. To je jedna jezična radionica. Ona je zamišljena da djeca uče od izvornog govornika kaštelanski govor. Kako čakavsko narječje odumire, pogotovo u Kaštelima, sve je manje izvornih govornika i doselilo se stanovništvo koje je većinom štokavsko. Zamislili smo tako da djeca dakle nauče osnove čakavskog narječja, poglavito kaštelanskog govora. Nama je intencija u školi da učitelji koji znaju, koji još imaju nekakve, rekla bi, unutarnje resurse i ljubav u sebi, da ta svoja znanja i taj svoj entuzijazam prenose i na nove generacije, neovisno jesu li djeca tu, kako bi rekli, fetivi ili nisu, što nam je godinama i uspijevalo, jer u svim ovim predstavama koje smo radili, u svemu što smo radili, djeca su zapravo naučila govoriti. A kako bi još bolje naučili kaštelansku čakavicu, radionica je podijeljena u dva dijela. Kroz čakavske verse o moru, mladi naraštaji usvojili su mnoge zaboravljene čakavske riječi. Radionicu vodi profesorica Klara Mitar, koja je isto profesorica hrvatskoga od nedavno u mirovini. Ona je kaštelanka, izvorna je govornica. Ona će djeci kroz tekstove, ima gosta pjesnika, čakavskog pjesnika iz Splita, Nađana Dumanića, kroz njegove tekstove i kroz priču, ona će ih upoznati s osnovama kaštelanskog govora. Voditeljica radionice, gospođa Mitar, me zamolila da im pripremim određeni broj pjesama o moru. Ona je to razradila, pa ćemo po izboru učenika nešto od toga izvesti, a normalno ja uvijek kad negdje dođem pripremim i nove stvari, tako da sam pripremio dvije nove stvari, baš edukativne, učenje naziva riba i vrsta brodova koji postoje. Nakon pisane riječi uslijedio je praktični dio. Kako je ove godine tema more, gospodin Srećko Zokić učit će ih vezivati mornarske čvorove, zato smo i pripremili tu ove konopčiće, učit će ih nešto o brodovima i o moru i da tako da ne bude suhoparno, znači zamišljeno je malo praktičnog rada.
Čakavska radionica samo je jedan dio bogatog programa 28. Čakavskih večeri koje su posvećene moru. Tako je održani likovno-literarni recitatorski natječaj Ča u Versin, Riči i Pinelu. Danas ćemo dobiti konačno nagrađene u ovom likovnom i u literarnom dijelu i pozvat ćemo ih zajedno s recitatorima koji će imati prosudbu 18. sljedeći četvrtak i tada će nakon toga biti svečana dodjela nagrada i priznanja uz prigodni program u kojem će sudjelovati osim naše školske klape učiteljica Bijačke Meštrovice pod vodstvom majstra Ivana Cinotija i glumica i dramska pedagoginja Silvana Stanić. A prije toga imamo program za djecu, Dica za dicu, koji se zove Dica za dicu. Naši učenici su pripremili lijep program za sve te nagrađene, za svu tu djecu koja će nam doći kao gosti u školi i vjerujem da će to biti jedno lijepo druženje. No čakavske aktivnosti nastavit će se i u svibnju. Tako se očekuje i 9. susret djece i učenika Čakavaca koji će se održati u Jelci na Hvaru, ali i predstave Ježincova škrapica i Kad babe i dide banjace gredu, koje će izvesti dramska grupa Dračice. Ne sumnjamo kako će to biti velika fešta čakavske riči koja će okupiti brojne Čakavce s kopna i mora. U lipnju Splićani će uživati u velikom spektakularnom koncertu pod nazivom To je moja zemlja. Kako su pojasnili organizatori, riječ je o koncertu Čas hrvatske glazbe. U lipnju će na koncertu pod nazivom To je moja zemlja na stadionu Poljud nastupiti mnoga renomirana imena hrvatske glazbene scene. Stjepo Gleđ Markos, Jasna Zlokić, Tereza Kesovija, Zlatko Pejaković, Milo Hrnić, Mladen Grdović, Matko Jelavić, Thompson, Kićo Slavinac, Klapa Maslina, Dražen Zečić i Anđela, Miroslav Škoro, Meri Cetinić, Toni Cetinski, Novi Fosili, odnosno Rajko Dujmić, Prljavo kazalište, Mladen Bodalec, Dubrovački trubaduri, Luči Kapurso, Ranko Boban, Đani Maršan. Mislim da je ovo jedna velika, velika plejada hrvatskih izvođača koji su obilježili svak na svoj način eru hrvatske glazbe i da će se u pravom svijetu pokazati na Poljudu. Uzeli smo i voditelje koji pripadaju ovoj generaciji i koji su obilježili isto također hrvatsku glazbu i kroz svoje emisije, to su Oliver Mlakar, Mirna Berend, Mirta Šurja. S obzirom na organizatore, imena koja su privukli, te humanitarnu stranu ovog koncerta, nema sumnje kako će ovo biti pravi spektakl na poljudskoj ljepotici. Ja sam do sada organizirao 9 koncerata na Poljudu i svaki mi je bio na svoj način poseban. Međutim, ovim je ipak poseban iznad svih dosadašnjih. Zato pozivam sve ljude koji su u mogućnosti, ma kako daleko da živili od Splita, da dođu i da svi zajedno zapijevamo pjesme kojima smo se rodili, koje su nas oblikovale kao ljude i s kojima ćemo, eto, jednog dana i otići. Željena je ovim koncertom posjetiti sve naše ljude diljem svijeta na vrijednost naše glazbe koju svi nosimo u srcu. Zahvaljujem svim izvođačima koji su se redom odazvali i nastupaju bez honorara, te će zajedno s nama donirati udruzi urološkoj udruzi Zavoda za urologiju KBC Split. Zato, eto, moja poruka je da čuvamo našu glazbu i naš ponos je nek se Poljud čuje diljem cijelog svijeta. Kako je već spomenuto, koncert je humanitarnog karaktera, budući će sav prihod biti doniran splitskom KBC-u za kupnju laparoskopskog stupa s potrebnom opremom za laparoskopske i endoskopske operacije Zavoda za urologiju. U ime urološke udruge Zavoda za KBC Split zahvaljujem organizatorima, zahvaljujem vama novinarima. Nadam se da će ovo biti izuzetan spektakl i da ćemo skupiti dovoljno novaca da nabavimo tu opremu koja inače zapravo znači sigurnost našim bolesnicima. Hajduk se je uključio kao suorganizator odmah na početku. I zadovoljstvo je da u našem domu možemo primiti jedan ovakav događaj, glazbeno-scenski spektakl koji ima tu humanitarnu notu. Hajduk je uvijek bio tu za projekte koji imaju tu humanu notu i Hajduk je uvijek bio uz pismu dalmatinsku. Ovaj koncert pravi je način da se obilježi početak turističke sezone, stoga nije izostala niti potpora Splitsko-dalmatinske turističke zajednice kao i turističke zajednice grada Splita. Početak 6. mjeseca, dakle idealno vrijeme za velike manifestacije. Evo, Split je poznat po
velikim manifestacijama, događanjima, puni se Spaladium Arena, puni se Poljudi na drugim lokacijama, evo najbolje zna moja kolegica Alijana šta se sve događa u gradu Splitu, svake godine sve više, tako da na neki način Split postaje i centar glazbene industrije ove regije, i elektroničke glazbe i druge glazbe, tako da u svakom slučaju turistička zajednica Splitsko-dalmatinske podržava ovaj event i sigurno će pripomoći boljoj turističkoj sezoni u cijeloj županiji, a posebno u gradu Splitu. Mnogi od nas su odrasli uz ove muziku i ove izvođače, a budući da svi znamo da je Split najsportski grad na Splitu i Split je grad glazbe, idealna prilika da spojimo ono što najbolje znamo, znači pismu i sport, divno mjesto, divna prilika da ugostimo naše izvođače, čestitamo organizatorima i nadamo se da će ovo također biti jedan dobar uvod u uspješnu turističku sezonu, a uživat ćemo najprije mi, znači građani grada Splita. Koncert u čast hrvatske glazbe, To je moja zemlja, održat će se na Poljudu 9. lipnja. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste emisiju Stisak u kojoj smo vas proveli kroz neke od najzanimljivijih tema i kulturnih događanja koja su obilježila tjedan za nama. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Do idućeg Stiska, lijep pozdrav i ostanite uz mrežu TV Split.